Uragan Irma je u svojoj punoj snazi dostigao kategoriju 5 i zovu ga najsnažnijim uraganom na Atlantiku u posljednjih 10 godina. Ovaj uragan dostigao je brzinu od 285 km na sat i donio obilne padavine praćene jakim vjetrovima. Moram priznati da sam nosilac loših vijesti jer sam putovao u Barbudu, a ono što sam vidio bilo je nešto kao srčani udar, mislim apsolutno uništenje. Zapravo vjerujem da je na nivou stanovnika stepen uništenja u Barbudi bez presedana. Irma je prošla sjeverno od američke teritorije Puerto Rico, saopćio Američki nacionalni centar za uragane. Više od polovine tromilionske populacije na otoku je bez struje. Uragan je sa sobom ostavio veliku materijalnu štetu, čije se razmjere još uvijek ne mogu procijeniti. Ne znate šta će se dogoditi, ne znate kada će se sve ovo završiti i želite samo da budete svjesni da je sve gotovo i na kraju da se napokon osjećate sigurno. Ovaj uragan je najviši na ljestvici kojim se mjeri intenzitet dosadašnjih uragana i jedna od najsnažnijih atlantskih oluja ovog stoljeća, a sada prijeti Haitiju i Floridi. Američki predsjednik Donald Trump je proglasio stanje pripravnosti za djevičanske otoke Puerto Rico i Floridu.